Pa evo ovako, sjedeći, pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. I dao Bog da ova monografija postigne onaj učinak koji je bio u dušama organizatora od samoga početka. Živjelo. Hvala. Hvala na ovako nadahnu tim divnim riječima. Ono što vam nije rekao sad, to ću vam reći poslije idućih dana i mjeseci. Dakle, kao što reče uvaženi župnik, neki su bolesni, neki su preminuli pokojem duši. Markota Jurić je u teškom bolesnom stanju, dugogodišnji direktor škole, ali zato je tu naš Božo Šarić, profesor i direktor škole. Pa evo Bože, nekoliko riječi. Hvala. Prvo, želim vam dobrodošlicu, novu promociju monografije o Rakitu. Pozdravljam sve iseljene i domaće Rakićane, kao i naše goste koji su nazočni danas na ovom predstavljanju monografije. Još jednom upućujemo iskrene pozdrave i najljepše želje nam šalje naš dragi Rakićak Markota Markan Jurić, koji je skupa sa svojim dragim kolegama Franom Penovom i Tomislavom Begićem nesebično radio na ovom obimnom projektu, ulažući zadnje atome duhovne i tjelesne snage. Da bi ova monografija ugledala svjetlo dana,